Poštovani predstavnici medija, zahvaljujemo vam danas na vašem interesu i dolasku. Klub Socijaldemokrati u ovom tjednu, u završnom tjednu pred ljetnu stanku Hrvatskoga sabora koristi priliku da nakon formiranja stranke koje smo održali u subotu predstavimo i sve ono za što se mi zalažemo i na koji način planiramo djelovati. Dakle, mi na neki način već kroz naš rad do sada u parlamentu smo najavili drugačiju politiku, politiku koja će biti konstruktivna, politiku koja će nuditi rješenja i koja će tražiti rješenja za bolji život građana u Republici Hrvatskoj. Na samom početku rekli smo da se nećemo baviti politikanstvom, da se nećemo baviti prepucavanjem, već da ćemo se baviti konkretnim vizijama i rješenjima. Stoga danas na neki način upravo ovim našim obraćanjem vama želimo ponuditi i otvoriti jednu konstruktivnu raspravu koja bi mogla eto tako biti paralelna sa idejom rasprave koju smo vodili na razini Europske unije kao konferenciju o budućnosti Europe. Dakle, naša je politička teza i naše političko stajalište da bismo u Republici Hrvatskoj nakon 30 godina samostalnosti, nakon ostvarenih svih državotvornih ciljeva, nakon stvaranja države, nakon ispunjenja vanjskopolitičkih ciljeva, članstva Europske unije, NATO saveza, pred nama je gotovo ulazak u Schengen i eurozonu. Dakle, sve smo ostvarili, smatramo da je trenutak da počnemo razgovarati o stvaranju boljeg društva i to po uzoru upravo na konferenciju o budućnosti Europe koja je uključiva, koja podrazumijeva sve građane, koja otvara priču sa svim dionicima i zapravo ovim današnjim našim predstavljanjem otvaramo priču o konferenciji o budućnosti Hrvatske koja naravno u svom segmentu ima i dio koji mora biti obuhvaćen Ustavom i zato će vam naš predsjednik stranke, potpredsjednik Hrvatskog sabora, kolega Davorko Vidović, predstaviti što mi vidimo kao reformu, potrebnu reformu Ustava u Republici Hrvatskoj.